kakva je situacija trenutno sa fizikalnim društvom, koliko vam novaca treba da biste uspjeli održati aktivnosti za sljedeću godinu? Dakle, sudska presuda pravomoćna je bila, dugujemo nešto iznad 1.000.000 kuna. Mi smo imali između 200 i 300 tisuća na našem računu koji je sad blokiran. Dakle, trebalo bi nam nekih 700-750 tisuća da uopće odblokiramo račun. I ono što nama godišnje treba, naš neki promet je u normalnoj godini oko 500.000 kuna. To nije naravno prihod, to je ono što sve kroz te naše projekte koje radimo sa djecom, s nastavnicima, sa znanstvenicima, to je ono što mi zapravo dođe na naš račun i ode s našeg računa. S 500.000 godišnje mi zapravo možemo funkcionirati savršeno. Da pače, ne treba nam tih 500.000, jer kažem, mi ih zapravo dobijemo na razne druge načine, kroz projekte i natječaje, ali moramo imati neki iznos da možemo pokrivati tekuće troškove. Sa blokiranim računom mi smo sad onemogućeni u potpunosti i još nam je otpala ikakva šansa da dobijemo projekt na natječaju koji kao da je bio napisan za ovakva društva. I tamo bi trebali dobiti, ako bude sve u redu, 3.000.000 kuna, to nam je sad potpuno propalo. Sa ta 3.000.000 kuna mi bismo zapravo naše društvo podigli na jednu razinu gdje bi sve one dobre aktivnosti koje radimo lokalno, u Osijeku, u Splitu, u Rijeci i u Zagrebu, mi bismo sad digli na nacionalnu razinu. Izvukli bi naš matematičko-fizički list iz problema, stavili bi ga na portal i povezali sve fizičare u Hrvatskoj na jedan, ja vjerujem, pravi način. Koliko dugo postoji društvo, koliko je djece i nastavnika i znanstvenika prošlo kroz vaše aktivnosti i šta sve radite tijekom godine? Pa, društvo ima 500 članova, postojimo 30 godina od 1990. Ljetne škole za napredne, talentirane učenike rade se već 34 godine, a matematičko-fizički list izlazi 71. To su ovako neki brojevi. Kroz naše simpozije za nastavnike prolaze i ljudi koji nisu nastavnici, koji nisu članovi društva, tako da to bude oko 300-400 nastavnika svake dvije godine. Postoje još druge aktivnosti koje se rade s nastavnicima, znanstvenika između 100 i 300 bude svake dvije godine na znanstvenom skupu. Naši studenti prolaze kao Fizika Express, dakle prolaze brojne škole na kojima rade pokuse i približavaju fiziku, lijepe eksperimente i taj osjećaj spoznatljivosti svijeta zapravo dijele sa najmlađim učenicima i nekako ih privlače u taj svijet tema, svijet razumijevanja, svijet znanosti. Nije nam toliko cilj da oni sad nauče nešto kao iz nekakvih knjiga, nego da osjete koliko je dobro znati, razumijeti i da vide koliko je to zapravo lijepo kad nešto razumijete. Svijet oko sebe, to je prekrasna stvar.